Za lokalne izbore članova općinskog vijeća općine Vrsar prijavila se i koalicijska lista stranaka Demokrata, HSS-a, Hrvatskih laburista i Stranke rada, nositelja Serđa Popovića. Sa kojim programom se predstavljaju građanima te što bi trebalo učiniti u općini Vrsar, govori nam nositelj spomenute liste Serđo Popović. Mi smo na programskoj političkoj platforma Demokrata Istre, koja se zove Idemo, okupili veliki broj pojedinaca, nezavisnih vijećnika, aktivista, ali i političkih stranaka. Znači tu osim Demokrata Istre ima i HSS, Hrvatski laburisti, i mi smo odlučili svugdje gdje možemo izaći u Istri na razini županije, smo izašli sa jedino nezavisnom kandidatkinjom za županicu Divnan Radolović-Rosanda. Isto tako smo izašli i u Vrsaru da se borimo za vijeće. Znači u Vrsaru nakon dosta godina neće biti protukandidata za načelnika, zato je u rukama građanima ovaj put još i veća odgovornost za biranje i kako će birati i kakva će biti sastav vijeća. Zašto smo se uputili u ovu političku borbu? Zato jer u Vrsaru puno stvari nažalost ne funkcionira. Problem Vrsara je od potpunog obiteljskog zapošljavanja do zapošljavanja putem stranačkih iskaznica i sve to dovodi Vrsar do laganog stagniranja i propadanja. Ako vidimo gdje je danas Vrsar, a gdje je nekad recimo Novigrad kojim se je Vrsar uvijek uspoređivao i tako, Novigrad nas je prešišao za 20 godina. I to je ključni problem Vrsara. A ja ću sad reći neke stvari koje se nisu napravile dobre i nakon toga ću reći šta bimo mi napravili. Znači, mi smo i pokrenuli inicijativu za gradnju POS stanove 2011. koje je prihvatio IDS. Znači, danas je 2021. Nakon prezentacije u hotel Pineti za sve građane, znači prošle 10 godina o POS stanovima u Vrsaru nema ništa. Nije se ni počelo graditi. Mladi iz Vrsara, kako vidimo danas, dosta njih grade kuće već u Fontani. To je nekoliko kuća se gradi danas u Fontani jer u Vrsaru nemaju gdje graditi. Nemaju gdje osnovati svoje obitelji i ostati živjeti u Vrsaru. To je jedan ključni problem za Vrsar. Možemo ići do industrijske zone. 20 godina pokušavaju napraviti industrijsku zonu gdje bi se privukli srednje malo poduzetništvo i obrtnici. Ništa po tom pitanju nije napravljeno. Polivalentna igrališta kao ima, na primjer, Poreč, koji je jedan dobar primjer kako obogaćuje život sela. Znači da djeca ima gdje igrati ovo ono. Mi u selima na području općine Vrsar, mi nemamo niti jedno polivalentno igralište. I tamo gdje je bilo planirano, gdje je bio mjesni odbor Gradina u Gradini, umjesto polivalentnog igrališta napravljena nam je reciklažno dvorište, protiv kojeg je 180 građana potpisalo peticiju i tražilo da se ne napravi. To je ispred mjesnog odbora i čovjeku ispred kuća. Onda možemo doći do marine u Vrsaru. Prometnica kada se vozite kroz marinu u Vrsar kraj jahta od nekoliko milijuna kuna, kao da se vozite off-road sa džipovima na stazi. Sad su popločili pred izbore sa Slakovcem, nakon 2 dana sva je popuškala. To je način i kvaliteta rada IDS-a. A da idemo dalje. Znači tu imamo od parcelu na ulazu Vrsar koja je ključna, sve vrtića. To je odmah na ulazu Vrsar između dvije ceste, mislim da svi znaju koju, mislim 13.000 metara. Ta parcela, tu parcelu Vrsar je mogao dobiti za 400-500 tisuća kuna prije 4-5 godina. Sad je ta parcela prodana trgovačkom društvu Tomi za 10 milijuna kuna. Znači tu parcelu Vrsar više nikad neće dobiti, a općina je to mogla kupiti. Zašto nije? To niko ne zna. Načelnik današnji je rekao da je općina oštećena, ali da ne zna ko je kriv. Ali zato ima zamjenika na plaći koji je bio 4-5 mandata, na plaći velikoj, ali oni ne znaju ko je kriv. Valjda je kriv neko ko ne radi u općini. Onda moramo ići i do dvorane koja se gradi. Svi smo mi bili za dvoranu u Vrsaru, ali za dvoranu od 15 milijuna kuna. Kao što je nešto recimo u rangu Kaštelira, koji je napravio dobru dvoranu, znači oko 15 milijuna kuna, naša će doći 42 milijuna, tako kažu, a vjerojatno će doći više. Znači, to su svi problemi koji se dešavaju u Vrsaru i koji nisu rješavani. Mi ćemo se, ako dođemo u mogućnost da se vijeće ne može formirati bez nas, mi ćemo se najprije okrenuti, znači pomoć mladima. Pomoćemo mladima
davanjem parcela po 1 kunu da mogu graditi kuće. Napravit ćemo POS stanove. U ovih 10 godina neke općine, gradove su išli 3., 4. put graditi POS stanove za mlade, mi nismo ni krenuli. Kako će mladi ostati u našem Vrsaru ako nemamo im pružiti osnovne uvjete da tu ostaju? Tu su isto naši poduzetnici i mali obrtnici koji je ova kriza totalno uništila. To smo svjesni svima. Ne znam, recimo i kafići koji rade plaćaju za terasu u 100% cijeni, a smiju raditi na 50% kapaciteta. I još nešto za naše mlade. Znači, besplatni vrtić moraju biti prioritet. Mi moramo osigurati da djeca idu besplatno u vrtić, kao što imaju neki gradovi već u Istri, i tu ćemo se truditi. Umirovljenicima moramo sa najmanjim primanjima moramo osigurati besplatno dopust osiguranja i njima je to potreba. U ovoj krizi sa njihovim mirovinama malima općina mora naći sredstva. Onda moramo se vratiti na garažna zgrada u starom gradu, koja se spominje 20 godina, još nije napravljena. Moramo omogućiti da svako domaćinstvo ima problem riješena kanalizacija. I dok se to ne riješi, za što su građani plati, treba 100% subvencionirati dok se svaka kuća ne spoje na sustav. Sad je to trenutno 50% se subvencionira. Znači, građani Vrsara imaju mogućnost biranja, imaju biranja da daju glas IDS-u da opet općina i dalje propada, ili imaju da nešto izađu na izbore i da to promijene. Jer Vrsar može bolje.